Povodom Međunarodnog dana sigurnijeg interneta u Policijskoj upravi Trebinje za predstavnike osnovnih škola održano je predavanje o mogućnosti sigurnije i odgovornije upotrebe tehnologije. Zbog epidemiološke situacije ove godine u Policijskoj upravi Trebinje odlučili su da održe predavanje o mogućnosti sigurnije i odgovornije upotrebe tehnologije predstavnicima osnovnih škola u svojim prostorijama koje će to prenijeti učenicima. Na predavanju je istaknuto na koji način se koristi internet i koje opasnosti vrebaju, a u prošloj godini zabilježena su 3 slučaja sajber kriminala. Na području Policijske uprave Trebinje u 2020. godini evidentirana su 3 krivična djela, dok je u 2019. su bila samo 2. U 2020. znači riječ je o 2 krivična djela prevare putem društvene mreže Facebook i jedno krivično djelo iskorištavanje djece zbog pornografije. Predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Milorad Nadar kaže da su učenici i njihovi roditelji upućeni u opasnosti koje vrebaju na internetu. Mislim da je veliki broj tu djece odgovoran i savjestan i znaju kako komuniciraju, s kim komuniciraju. Po meni opet kažem, evo tu je policijska uprava, ta predavanja koja se dešavala ranijih godina u školama, nažalost sad zbog epidemiološke situacije nije moguće izvesti. Predstavnik svake škole danas na tom sastanku, odnosno mini seminaru, i oni će sa učenicima, pogotovo starih razreda, da im prenesu to ovo što su danas stekli, informacije neke nove. Roditelji znaju i da postoje aplikacije preko koji mogu pratiti radnje djece na internetu. Family Link aplikacija kojom se mogu kontrolisati, znači uređaj, mobilni telefoni djece, roditelj upari svoj uređaj, znači sa uređajem djeteta, i u suštini je do 13. godine tako može da se koristi, gdje imate apsolutno pregled svih radnje, znači na njegovom mobilnom telefonu. U trebinjskim školama kažu da do sada nije bilo zabilježenih slučajeva sajber kriminala.